Dragi đaci drugog razreda, dobrodošli na čas bosanskog jezika. Moje ime je Jasminka Ličina i danas ćemo raditi i razgovarati o jednom vrlo zanimljivom tekstu. Na slici vidimo cvijeće koje nas asocira na jednogodišnje doba. Godišnje doba koje je u toku. Godišnje doba koje je počelo. I svud oko nas možemo vidjeti ovo cvijeće na livadama, proplancima i sigurno ste ga svi vidjeli. Dakle, u pitanju je godišnje doba koje je u toku, a to je proljeće. Mi ćemo danas raditi tekst koji se zove Kako je procvjetala prva visibaba. Šimo Ešić. Želim da svi zajedno poslušamo kako glasi sadržaj ovog teksta. Zima više nije mogla ostati. Dolazilo je sunce i prijetilo je da će je svu istopiti. Zato je pokupila svoje krpice preostalog snijega, ogrnula se mrazevima, uzjahala pomamnog sjeverca i pošla u hladnije krajeve. Jednoj pahuljici se međutim nije odlazilo. Ona se tokom zime sprijateljila sa suhim listom i hrastovim žirom i nije ih htjela ostaviti. Osim toga, oni su je cijele zime divno govorili o suncu, pa je poželjela sačekati i vidjeti tog princa kome su se list i žir divili i radovali. Zato se, kad je zima počela skupljati posljednje snježne krpice, brzo sakrila pod suhi list s kojim se sprijateljila. Izlazi odatle, vikala je zima koju se ipak nije uspjela sakriti. Izlazi ili ću narediti ljutom sjevercu da te potpuno zaledi. Ali pahuljica nije htjela izaći. Zima taman zamahnu rukom da naredi sjevercu kako će kazniti malu neposlušljivicu kad kroz granje zablista sunce i natjera ih u bijeg. Pahuljica je malo kasnije plašljivo provirila ispod lista. Pred njenim očima se u jednoj kapljici divno presijavao sunčev zrak. Koliko je tu boja, uzdahnula je očarana pahuljica. Ne žalim se istopiti kad sam vidjela toliku ljepotu. Ne, nećeš umrijeti, reče i sunčev zrak kome su godile pohvale. Ti si mi se u ovoj šumi prva obradovala i zato te neću istopiti, nego nagraditi. Zračak zatim načini čarobni pokret. Dotače pahuljicu i pretvori je u nježni zvonasti cvijet. Od tada sitni bijeli cvjetovi na kraju svake zime dočekuju sunce i prvi ga pozdravljaju. Dragi đaci, poslušali smo tekst, sada bi željela da ga analiziramo zajedno. Putem pitanja. Pitamo, pričamo. Zašto je zima morala otići u hladnije krajeve? Kome se nije odlazilo? Želim da razmislite o ovim pitanjima i da date odgovore onako kako vi mislite da je najispravnije. Kome se to nije odlazilo? Zbog čega se nije odlazilo? Na svoj neki način. Svoje mišljenje da izrazite. S kim se pahuljica sprijateljila? Jedno vrlo interesantno prijateljstvo djecu. Želim da razmislite o njemu, da ga opišete na svoj način, onako kako samo to vi možete. Idemo dalje. Koga je pahuljica željela upoznati? I zašto? Pahuljica je željela upoznati jednog princa. Ja vam neću otkriti ko je. Otkrite sami čitajući tekst. Gdje se pahuljica sakrila? Pahuljica se sakrila kod svojih. Odgovorite sami, ko je to bio njen prijatelj? S kim se ona sprijateljila, s kim se družila? Na koji način je zima tjerala pahuljicu ispod lista?
Zima je htjela na svaki način otjerati pahuljicu. Razmislite na koji način pa odgovarite. Ko je zimu natjerao u bijeg? Postoji neko ko je malo hladniji od zime pa je natjerao u bijeg. Napisat ćete koji. Šta je pahuljica ugledala kada je provirila ispod lista? Pahuljica kada je provirila ispod lista, vidjela je nešto što je očaralo. Ja želim da vi tu napišete ono svoje mišljenje, da iznesete, da to bude samostalno, da to bude onako kako je u knjizi opisano, a zaista predivno je opisano. Objasni zašto pahuljica nije željela da se istopi. Pahuljica je željela da upozna nekoga koji je veoma neobičan i interesantan za nju bio, nepoznato lice, a vi otkrite koji, čitajući priču. Na koji način se je sunce nagradilo pahuljicu za divne riječi koje je uputila? Pahuljica je dobila jednu divnu nagradu. Pretvorila se u nešto što je prelijepo i što svi volimo da vidimo na našim livadama, proplancima, bregovima. Pa vi odgovorite, napišite ili nacrtajte ako vam je lakše. Dragi đaci, stigli smo do domaćeg zadatka. A on glasi: ilustrujte u sveskama dio priče koji vam se najviše dopao. Odlučite sami koji je to dio. Napišite svojim riječima kakvu je ljepotu pahuljica ugledala i kako je nagradio sunčev zrak. Dragi đaci, svoje domaće zadatke šaljite svojim učiteljicama na već utvrđen način. Toliko za danas. Vidimo se. Sve najbolje.